Bok, ja sam Mario Valentić i sad ću vam pokazati nekoliko vježbi istezanja kojima poboljšavamo kvalitetu života djece oboljele od Duchenove mišićne distrofije. Duchenova mišićna distrofija je teška, progresivna i rijetka genetska bolest koja uništava mišiće kod djece. Kako bi im unaprijedili kvalitetu života i produljili životni vijek, uz ranu dijagnostiku vježbanje je najvažnije. Zato ću vam sada pokazati nekoliko vježbi istezanja koje mišiće i zglobove održavaju pokretljivim i elastičnim, a to je uvelike važno za unapređenje kvalitete kretanja. Prva vježba kojom ćemo istegnuti mišiće stražnje strane nogu, a pogotovo stražnje strane potkoljenice. Staćemo ispred neke prepreke, u ovom slučaju to meni drvo, ako vježbate u prirodi, ili ako ste doma, staćete ispred zida. U širinu kukova, desnom nogom iskoračim prema naprijed. Oslonim dlanove o drvo i istežemo stražnju stranu stražnje noge. Ono što je jako bitno da petu stražnje noge pritisnete jako u pod i podignete prste stražnjeg stopala lagano u zrak i nagnete trup prema naprijed. Mišići stražnice zategnuti i u ovom položaju dišete. Osvijestite najvišu točku udaha i najnižu točku izdaha i osjetite istezanje željene mišićne skupine. U ovom slučaju to, dakle, stražnja strana potkoljenice. Dišemo, zadržimo 20 sekundi. Nakon 20 sekundi promijenimo nogu i sa drugom nogom učinimo isto. Dakle, peta čvrsto u pod. Kako bi pojačali osjet istezanja, jako pritisnite petu stražnje noge u pod. Zadržimo 20 sekundi i nakon toga ponovno stavimo prvu nogu. Ponovit ćemo to 5 puta naizmjenično sa svakom nogom po 20 sekundi. Sljedećom vježbom istežemo ručni zglob i mišiće šake. Staćemo ispred drveta ili zida, ovisno već ako vježbate vani ili unutra. Postavit ćemo dlanove u visinu glave. Ruke su potpuno ispružene u laktovima i u toj poziciji lagano gurate prepreku prema naprijed. Ono što je jako bitno, da korijen dlana ne odvajate od podloge. Također, prste ručne jako raširite. Gurate, dišete 10 sekundi i u tom položaju, dakle, osvještavate istezanje ručnog zgloba i mišića šake. Nakon 10 sekundi malo popustite, otresete i ponovite još 4 puta. Dakle, ukupno 5 puta po 10 sekundi u ovom položaju. Ukoliko želite povećati osjet istezanja, jednostavno dlanove malo samo spustite niže i napravite istu stvar. Ispružite ruke u laktovima do kraja, izravnat kralježnicu i gurate prepreku prema naprijed. Ukoliko je vaše dijete u kolicima, ovu vježbu možete napraviti u sjedećem položaju. Jednostavno u sjedećem položaju približite se prema zidu ili drvetu, ovisno već o prepreci ispred koje vježbate, i napravite isto kao što sam već prethodno opisao. Za istezanje stopala i gležnja koristimo rekvizit, dakle najobičniji komad drveta, ili možete koristiti običnu praznu bočicu vode. Sa prednjim dijelom stopala stanete na povišenje, dakle na ovaj komad drveta, a pete pritisnete prema dolje. I na toj kosini pokušajte biti u tom položaju 15 do 20 minuta. Kako bi vam vježba bila zanimljivija i zabavnija, probajte jednostavno stati u ovaj položaj i razgovarati s nekim, čitati nešto, gledati televiziju ili bilo šta raditi što će vam učiniti da tih 15 do 20 minuta prođe što brže. Naravno, dišite i osjetite i osvijestite istezanje mišića gležnja i stopala, odnosno stražnje strane potkoljenice.
Postoji još jedna verzija kojom možete istezati stopalo i gležanj, a to je stajanje na bridu, odnosno na rubu stepenice. Staćete na rub stepenice sa prednjim dijelom stopala, primite se za rukohvat ili neki oslonac i opustite da pete vise prema dolje. U tom položaju brojite do 10, dišete i nakon toga dignete malo pete opet u zrak. Nakon toga ponovno spustite pete prema dolje, da se potpuno istegne gležanj, stopalo i dišete i brojite do 10. I to ćete ponoviti ukupno 5 puta. Za istezanje koljena spustit ćemo se u sjedeći položaj. Ispruzit ćemo lijevu nogu prema naprijed i zategnuti stopalo prema sebi. Stopalo druge noge postavimo ovako uz natkoljenicu lijeve noge, opustimo ga prema dolje i dišemo u ovom položaju. Ukoliko želite pojačati osjet istezanja, nagnite trup malo prema naprijed i u tom položaju lagano dišete i brojite do 20. Također, postoji verzija ove vježbe gdje se možete lagano nasloniti i leđima na zid. Dakle, izvodite ovu vježbu sa oslonom leđa o zid. Nakon što 20 sekundi provedete u tom položaju istezanja, zamijenite nogu, ispružimo desnu nogu, zategnite stopalo te noge koja se isteže prema sebi, odnosno prema plafonu. Stopalo lijeve noge sada u ovom slučaju postavim tu i istegnemo se prema naprijed. Dišemo, osvijestimo najvišu točku udaha i najnižu točku izdaha i brojimo polako do 20. Napravite ovu vježbu 5 puta sa svakom nogom naizmjenično po 20 sekundi. Čuvari svemira i branitelji galaksije dvije su predivne edukativne knjižice u kojima možete pronaći ove vježbe koje sam ja pokazao i čitav niz drugih vježbi. Budite uporni, vježbajte redovito i održavajte svoje mišiće pokretljivim i elastičnim.